Ljubljeno moje dijete, danas ti se obraćam iz svega srca jer se brinem za tvoje vječno spasenje. Ti znaš da sve ljude želim spasiti. Drago moje dijete, ja sam svjetionik nade, dok ljudi prolaze kroz život suočavajući se s izazovima i tamom. Ja sam ovdje, sjajim da bi ih vodio i pružio im utjehu. Svaki od vas koji me slijedi može postati izvor svjetla, zračeći ljubav i suosjećanje duha svetoga iznutra. Zamoli da moj duh djeluje kroz tebe, dok s radosnim povjerenjem hodaš ovim danom, znajući da sam uvijek uz tebe. Moja blistava prisutnost osvjetljava tvoj put, pa neka sja i uljepša svijet odražavajući ono što jesam. Oni koji me slijede će hodati u svjetlu unatoč sjenama i neizvjesnostima ovoga svijeta. Uvijek me možeš pronaći, nikada nisi sam u potpunom mraku. Iako budućnost može izgledati nejasno, znaj da sam ti dovoljan. Idem ispred tebe, osvjetljavajući ti put. Tvoj zadatak je vjerovati mi i slijediti svjetlo koje ti pružam, bez obzira koliko slabo izgledalo. Biće dovoljno za tvoje putovanje danas. Jednoga dana bit ćeš u moje nebeskoj prisutnosti i tamo ćeš doživjeti slavu mog svjetla. Tama će biti protjerana, a jasnoća će vladati u tom vječnom carstvu. Neće ti trebati svjetlo svjetiljke ili sunca, jer ću ti dati sjajno svjetlo koje ti je potrebno. Živi blizu mene i imat ćeš svjetlo života. Kada te grijesi opterete, obrati mi se i priznaj svoje pogreške i znaj da sam ih već vidio u svjetlu svoje prisutnosti. Pronaći ćeš oprost, čišćenje i ozdravljenje. Odjenuo sam te u svoju pravednost i ništa te ne može odvojiti od moje ljubavi. Kad god se spotakneš ili padneš, tu sam da te podignem. Ljudska priroda vodi te da skrivaš svoje grihe, tražeći utočište u tami, gdje prevladavaju samo sažaljenje i optuživanje, ali ja sam svjetlo svijeta i moje osvjetljenje uništava tamu. Dođi blizu mene i moje će te svjetlo obuhvatiti, rastjerujući tamu i ispunjavajući te mirom. U blizini mene siguran si i zaštićen. U intimnosti moje prisutnosti osjetit ćeš pripadnost bez obzira gdje se nalazio u svijetu. Od početka sam namjeravao da iskusiš duboku vezu sa svojim stvoriteljem, baš kao u danima u rajskom vrtu s Adamom i Evom. Cijenim zajedništvo koje dijelimo u vrtu tvoga srca. Kako mi se približavaš, zajedno radimo na potiskivanju tame, jer ja sam svjetlo svijeta zagrli me i pronaći ćeš mir i svrhu izvan svake mjere. Ako je ova poruka odjeknula u tvom srcu, napiši u komentaru da si zahvalan Bogu što te vodi kroz život i čuva. Podijeli ovaj video s prijateljima da i oni osjete radost što pripadaju Isusu koji ih štiti i čuva. Tvoje djelovanje može značajno utjecati na širenje ove značajne poruke. Hvala ti! što si dio ovog putovanja s nama.